Pozdrav svima, ja sam Vjekoslav Luborić, danas sam hrvao u kategoriji do 87 kg, nažalost protivnik se ozlijedio na zagrijavanju pa nisi imao borbu. Sigurno da nam je žao svima koji ekipi što nisu bili prvi, mogli smo biti. To smo dokazali i pokazali sa mečem tu doma protiv Petrinje kad smo ih pobijedili, tjesno, teško, ali smo ih pobijedili. Prvi meč ja nisam hrvao, nažalost, možda da jesam, možda bi možda bi izgubili s manjom penalizaciju pa bi se mogli čak i nadati ovdje da to preokrenemo sve. Ali tako je kako je. Najvjerojatnije iduću sezonu idemo s istim ambicijama, ubaciti još jednog mladog Hrvača, vidjet ćemo li imamo koga i gdje i pokušati osvojiti naslov. Zajedništvo je prisutno u ekipi, družimo se i van dvorane i čujemo se van dvorane, prava smo ekipa, imamo širinu, imamo dobar pomladak koji dolazi, znači te neke ključne kategorije koje većina klubova nema, 55, 130, to smo uspjeli nekako zakrpati, to je jako dobro. Dolaze stvarno perspektivni Hrvači koji mogu te kategorije odraditi, ne samo odraditi nego i pobijediti. Nas tu ekipa od možda to 95. pa do 2000. godišta je već zajedno 10 godina od kad su oni ušli u dvoranu. Tako da zajedništvo je sigurno prisutno, mislim da će i biti dalje prisutno i mislim da će svake godine biti sve bolje, ali će doći još koji mladi koji će popuniti ove neke kategorije koje su nam možda malo slabije, tako da bit ćemo samo još jači, mislim. Puna dvorana i publika nam znači puno i mislim da je cijeli smisao ove lige i hrvanja i bilo kojeg natjecateljskog sporta publika. Ako to niko ne dođe podržati, gledati, onda mislim da to baš nema nekog smisla. Drago mi je da imamo publiku, drago mi je da je u tolikom broju, da stvarno navijaju, prate. Mislim da bi svi klubovi trebali okrenuti ovoga prema takvom načinu održavanja lige, da skupe publiku, da publika navija, inače mislim da sve to nema smisla ako to niko ne gleda.